Nizom manifestacija duhovnog i kulturnog sadržaja Viteško mjesto Dubravica je proslavilo zaštitnika svoje filijalne crkve Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Jedna od njih je bila i predstavljanje monografije Dubravica u srcu viteza autora Velimira Bugarina. Cjelovita je to priča ne samo o 40 godina mladoj filijalnoj crkvi u Dubravici, nego o životu viteškog čovjeka u Lašvanskoj dolini, kako je knjiga nastajala. Doslovno rudarenjem, kopanjem građe, razne literature, evo uspjeli smo nakon koliko 6 mjeseci privesti monografiju kraju da bude spremna za današnji dan, odnosno obljetnicu Svetog Leopolda Bogdana Mandića ovdje u Dubravici. Pa jako mnogo zanimljivosti ima, teško je dakle sve nabrojati od povijesnog razvoja Dubravice, nastanka same crkve ovdje, samostana časnih sestara ovdje u Dubravici, impregnacije, običaja kroz godinu, jako mnogo zanimljivih stvari ima. Urednik fra Zoran Livančić je bio i inicijator nastanka monografije, a nakladnik je župa Svetog Juraja Vitez. Potrebno je zabilježiti dobro i zlo, da bi čovjek naučio nešto od povijesti, da bi mogao pogledati u budućnost. Mi nismo ovdje u ovoj knjizi previše spominjali, previše se osvrćali na tešku prošlu stvarnost, nego smo htjeli da bude knjiga kreativna, poticajna za mlade, da vide da je prije 100 godina bilo Dubravica bila za ono vrijeme razvijenija nego danas. Želimo mlade aktivirati, dakle mlade nam se zaraziti, dakle evo da čitaju, a osim toga da se više približe Bogu. U ovoj knjizi vi ćete naći dosta tekstova i o Frami, i o djeci, i o ministrantima, i dosta ima slika, dakle popraćeno lijepim slikama. Želimo da se mladi zaljube jednostavno, kaže danas se vrlo malo čita, sve preko interneta, preko medija, preko TikTokova, a to, ja bih rekao, polako je zaglupljuje nas. Trebamo se vratiti knjigi i čitanju. Kultura pamćenja je nešto o čemu se vodi računa i kad su vremena knjizi nenaklonjena. A mislim da je najveća vrijednost to što zapravo drži tu kulturu sjećanja koja je jako važna kako za Dubravicu i Vitez, tako i za cijelu Lašvansku dolinu, jer se zapravo bavi i poviješću, i etnologijom, toponimiju, tu možemo prepoznati onomastiku ovoga kraja, što zapravo će mnogim istraživačima sigurno biti vrijedno. A s druge strane je slikovno jako i zanimljiva, tako da mislim da će privući čitatelje i da će biti važna za općenito za povijest našeg kraja. Program je u filijalnoj crkvi Svetog Leopolda Bogdana Mandića vodio fra Hrvoje Žabić, a za glazbeni dio programa su bili zaduženi Viteški akordi.